2020, neke okupane. Dakle, ja sam Armin Hođić, predsjednik Vijeća bošnjačke nacionalne manjine Grada Zagreba. Dakle, evo večeras završna aktivnost Vijeća bošnjačke nacionalne manjine Grada Zagreba u obilježavanju 27. godišnjice genocida u Srebrenici. Dakle, započeli smo 5.7. s otvaranjem izložbe Mrtvare. Nastavili smo, dakle, dan poslije sa početkom ultramaratona Vukovar Srebrenica. Evo, naši dječki ultramaratonci jučer utrčali u Potočare. I večeras simbolično završavamo, dakle, na samom obljetnicu na 11. juli projekcijom cvijeta Srebrenice da se nikad ne zaboravi na zagrebačkim fontanama. I na taj način nastojimo sve građane Grada Zagreba osvijestiti onome što se dogodilo u Srebrenici i okolici tog jula 95.